S nama je najsnažniji snažni udarač hladnog piva, Mladen Subušić Suba. Pešut Ivan. Evo, samo mogu reći hvala svima. Čestitam svima koji su uopće bili nominirani večeras i oni koji su odnijeli nagradu. Evo, hvala srca. Sljedeća kategorija nosi slavno ime. Posebnom komisijom glazbenika koja bira nominirane i dobitnike unutar jazz kategorije, godinama je predsjedao gitaristički čarobnjak i višestruki dobitnik statusa Damir Dičić. U znak sjećanja na prerano preminulog predsjednika HGU-a, nagrada za električnu gitaru unutar džeza od 2006. godine nosi njegovo ime. A da bi saznali tko će ove godine otići kući s ovom nagradom, na pozornicu ćemo pozvati ništa manju legendu, klavijaturista, skladatelja džeza, filmske i kazališne glazbe kao i glazbe za televiziju. Drugom prilikom lista svih stvari kojima se još bavio, dame i gospodo, izvanredan čovjek, Neven Frangeš, koji dolazi u pratnji našeg gradonačelnika, našeg divnog grada, Vojka Obersnela. Izvolite. Ja nešto ipak moram reći, ovo je posebna nagrada, nosi ime našeg predsjednika, jednog od najvećih hrvatskih glazbenika, Damira Dičića, od kojeg sam imao čast i učiti i biti mu dugo blizak. I moram zahvaliti Rijeci jer ja mislim da on to sad gleda i da je jako zadovoljan ovim što je Rijeka pružila. I hvala Jadranki Čubrić, Rijeci i gospodinu Obersnelu također. Hvala lijepo. Evo, dozvolite mi da se i ja zahvalim u ime grada domaćina i da pokušam riješiti jednu dilemu, vjerovatno i sebi i vama. Naime, cijelo vrijeme se pitam što ona glava gore radi i mislim da sam otkrio rješenje. Naime, ja ovo što se status dodjeljuje u Rijeci doživljavam kao lagani dašak decentralizacije i to mi objašnjava sjetan pogled na licu gospodina ministra. U kategoriji broj 5, jazz glazba, električna gitara, ujedno i nagrada Damir Dičić. Elvis Penava. Hvala lijepa. Nagradu za jazz gitaru koja nosi ime Damira Dičića u ovakvoj konkurenciji, pored Elvisa Stanića koji je zadužio vjerovatno ne samo mene nego i 90% riječke scene da se uopće počnu baviti džezom, plus Charlie čarobnjak. Evo, ne znam što drugo da kažem. Hvala lijepo. Majstor pomicanja granica, agent provokator nepoznate sile, čovjek čije nezgrapne ruke nemaju nikakve veze s tamburicom, Damir Martinović Mrle. Dobro večer. Se čujemo? Da, čujemo se. Evo, ja ću pročitati nekakve nominacije. A prije ću vam, ja sam se malo trudio ovih dana da bi vam prezentirao ove nominacije. Evo. Protoka dva bunara, ni u jednom vode nema, a jedna je crna žedna, pa se eto neku sprema, potočiću, daj napoji crničicu, ako sada nema vode, za uvijek mi ona ode, potočiću, daj napoji crničicu.
Evo, kategorija broj 7, narodna glazba, tamburica, naravno. Nagradu je dobil Grozdaj Željko! Pa gdje je Grozdaj? Evo ga! Hvala. Evo, hvala lijepa gosponu. Ja bih se htio zahvaliti svima koji su glasali za mene da dobijem ovu divnu nagradu i čestitam svim dečkima koji su učestvovali na stvaranju CD-a Kvarteta Gubec. Oni su brzi i žestoki i mladi i neopterećeni sljednici iskonske riječke glazbene priče. Punk rock koji se ne želi etiketirati i općenito. Glasna ekipa koja jednako voli i ABBU i gradski neposluh. Oni se zovu Bojan, Ritoša i Žiko. Za prijatelje, ne kažem da mi nismo prijatelji, ali večeras su oni Diskurs! Strpa se gareo onima bez sluha, prigovaranja ravno iz struke. Što se ne viđa i ne sviđa svima bih radio. Što se ne viđa i ne sviđa svima bih radio. Ja bih Zastrapa se gareo, slušat će pare i iskre koje govore izbacite me. Iskreno i samo zadovoljni, iskreno i samo zadovoljni, iskreno i samo zadovoljni, iskreno i samo zadovoljni. Posustajem i orbitalne arterije ne postoje. Brkosom ubivam stvarem, iz mene izvire. I što se ne viđa i ne sviđa svima ih radi.